Danas to izgleda relativno ok za 5 godina, od 7 funkcija samo jedna bi pripala EPP-u. I poanta moga izlaganja tada i na EPP-u inače je bila da ako već uzimamo u obzir rezultate europskih izbora, a kojima EPP uvjerljivo pobjedio, ima sad preko 191 zastupnika u svojoj grupi u parlamentu, socijalisti su izgubili 3-4, liberali su izgubili preko 20, nas je trenutno od 27 čak 12 šefova država i vlada u Europskom vijeću, zadnji put nas je bilo mislim 7 ili 8, onda je bilo u redu da se ti rezultati i na nacionalnoj razini i na europskoj razini reflektiraju i u podjeli funkcija. To je cijela plan. Dobro, nisu bili svi zadovoljni. Ko nije bio zadovoljni? Ko? Socijalisti nisu bili zadovoljni, ne žele puni mandat na čelu Vijeća. Dobro, to je njihova stvar. Što bismo mi sad trebali reći, bravo, čestitamo, evo imate Europsku investicijsku banku, bravo, čestitamo, imate Europsko vijeće, bravo, čestitamo, imate možda i Vijeće Europe, bravo, liberali, NATO, visoki predstavnik i ovo, a nama, još njima, socijalistima, druga polovica mandata u Europskom parlamentu. Mora biti neki balans, koja onda poanta europskih izbora, ako će se sve izdilati. A kad kažete to da se ide prema dogovoru, odnosno da će biti dogovor na samitu, onda mislite i na dogovor upravo to da se mandat na čelu vijeća podijeli? Vidjet ćemo to ćemo vidjeti. Mislim, nema tu dogovora, zato što se ovako i onako bira na prve 2,5 godine.